Zašto je to važno? Pa gledajte, kad su novinari čuli da tamo ima 1200 specijalaca koji okolo pušu po snijegu, koji nas opkoljavaju, mi smo tu bitku dobili. Gotovo. Bitka je bila dobivena, mi smo došli do kilometar do autoceste, ali više nije bilo ni važno. Da li ćemo dalje stići ili nećemo, ima jedna mala zgoda iz tog perioda, imamo mi jednog našeg dečka, vrlo duhovitog, koji u jednom trenutku došao pitati, bilo je minus 10. Koji je došao u jednom trenutku, rekao je otprilike, e moje Klausa nam je bar drug Tito živ. Rekao, a zašto? Pa gdje ćemo ranjenike izvlačiti s obzirom kako smo opkoljeni. Mi smo bili doslovce opkoljeni sa najopremljenijom policijom koja je u tom trenutku bila na raspolaganju u Hrvatskoj. I na tom prosvjedu smo ponovo dobili sve političare, ali ne telegram, ne faks potpore. Oni su svi sa nama, fizički, od 12.00 kada smo izašli iz tvrtke, do navečer negdje do pola 11.00 kada smo završili pregovore u Vladi Republike Hrvatske, bili zajedno sa nama, fizički. I žuti, i crveni, i plavi, i ne znam, crveni, i kakvi sve političara više nema. Dakle, ponovo smo ih uspjeli dobiti i tada u poprilično teškim pregovorima na Markovom trgu uspijevamo se izboriti za to da se plin prema Petrokemiji pusti, da nastavimo proizvoditi, da nastavimo živjeti i da nastavimo zapravo raditi. Cijelo to vrijeme je uprava Petrokemije. Zašto spominjem upravu Petrokemije? Pa probat ću usporediti sa vašim profesorima, vodstvom vašeg fakulteta itd. Cijelo to vrijeme uprava Petrokemije se je držala vrlo mudro, ali ću vam reći ono što je najvažnije, nije nam smetala. Nije nam smetala, a i nemojte baš očekivati da će uprava Petrokemije ili uprava bilo koje tvrtke zajedno sa svojim radnicima napred, pa Zastava, pa Barjak, pa ne znam šta, da će ići u probijanje nekakvih policijskih kordona. Ono što je bitno da smo mi imali apsolutnu potporu naše uprave, ali svaku vrstu potpore, osim onoga da će oni zajedno sa nama biti na toj nekakvoj barikadi. I to je normalno zato što njih postavlja Vlada Republike Hrvatske i zato što bi vladi vjerojatno bilo najelegantnije iste sekunde ih smijeniti i tada ulazimo svi u problem. Tada nam šalju nekakvu novu upravu koja nema pojma ni gdje je ni što je i zapravo ulazimo u tu cijelu priču iz početka. Ogromne su bile poteškoće u poslovanju Petrokemije cijelo ovo vrijeme i 2005. nam se ponovno dešava ista stvar, no međutim sad je zanimljivo. 2005. više ne trebamo prosvjedovati, više se ne trebamo smrzavati, više nikom ne trebamo jebati mater. Dovoljno je napisati papir, poslati ga u Vladu Republike Hrvatske, sva vrata otvorena. Znate zbog čega? Zbog straha. Jer su nas se bojali. Jer su nas se definitivno bojali, jer postoje nekakve procjene, a kako sam ja bio 5 godina u vojsci, onda i poznaš neke ljude koji rade u nekim službama i koji vrlo pomno proučavaju, prate, procjenjuju i šalju informacije što bi to tko mogao napraviti i da li su ti kreteni u Kutini, ovo kreteni u Kutini, to nam je Linić inače zalijepio, da ti divljaci iz Kutine mogu napraviti zlo. Prema tome, tada je nastupila faza kad su se oni nas bojali i kad je bilo dovoljno da se javimo i da te probleme isto tako riješimo. Ono što je važno, Stožer za obranu Petrokemije je zapravo pogurao izgradnju magistralnog plinovoda Pula-Karlovac, što je Petrokemiji malo olakšalo situaciju, jer znate, mi u Jadranu imamo plina kao u priči. Samo nismo napravili plinovod pa ga dajemo Talijanima za bagatelu, a mi ga kupujemo od Rusa jako skupo, ali ne bih htio zaista vas sa tim stvarima zanati. 2008. godine Stožer zaokružuje svoje djelovanje iz onog sporazuma iz 1998. godine. 2008. godine radnici Petrokemije, bivši radnici Petrokemije, umirovljenici, kupuju dionice Petrokemije kao nitko nikada u državi. Kako? Sa popustima koje nikada nitko u državi nije ostvario. I vjerojatno to pratite pa čujete tamo je nekakav popust lijevo desno. Mi zaista ostvarujemo ogromne popuste temeljem tog sporazuma iz 98. godine. I ono što je važno, cijeli grad kupuje dionice, dakle svi radnici, bivši radnici, ljudi, mi imamo penzionera koji imaju preko 80 godina, koji su, i imamo najstarijeg dioničara valjda u državi, 101 godina, koji su rekli da ne žele ni kune za te dionice, makar propale. Šta je? Stvorili smo to nekako jedinstvo grada i te tvrtke. Ljudi su zaista počeli to osjećati kao svoje
I jednostavno preko 4000 ljudi ide i kupuje te dionice i tu su se dešavale nevjerojatne slike, da čovjek kupuje dionice i da plaće jer je on radio 30 godina u Petrokemiji u mirovini, a njemu je strašno drago što on ima taj papir i on ih neće prodati, on će ih ostaviti unuku. Ili na kraju krajeva, nemam pojma što će s njima napraviti, ali to mu je zaista, zaista sve važno. Taj sporazum o prodaji dionica je jedna posebna priča, on nije sklopljen u jednom danu, ali zaista smo uspjeli u svemu onome što smo ovoga planirali. Kad smo tamo mislili lani da smo priču pomalo zavrtili, da smo priču doveli do kraja, kad sam ja tamo planirao se otići povući negdje na nekako, imam ona jezera jer nam treba puno vode, pa na tom jezeru mora biti neko ko sjedi i peca, pazi da jezero nikud ne ode, ima i takvih radnih mjesta, jel le? Kad sam tamo planirao jedno tako radno mjesto otići, evo ti vraga, evo ti problema, evo ti priče koja je vrlo, vrlo zajebana. Moram se vratiti na INA. INA je privatizirana tako kako je privatizirana. Ja nikad neću shvatiti i nikad neću razumjeti radnike INA koji su dozvolili da INA ode u strane ruke ovako. Bez riječi, bez retka, bez pobune, bez sudjelovanja ljudi iz te INA. Problem je što je INA privatizirana i prodana mađarskom MOL-u, ne samo ono što je nad zemljom, znate, one zgrade, pa tornjevi, pa sve ono. Nažalost, ljudi, mi smo prodali i ono što je pod zemljom, a to plin. MOL je dobio koncesiju i na plin. Od ukupno potrošenog plina u Republici Hrvatskoj, 65% je domaći, mi imamo svog plina. 65%. Samo 35% uvozimo, ali vjerujte, danas kad se grijete doma na plin, plaćate rusku cijenu plina i plaćat ćete ju za par mjeseci 30% više. Vjerujte mi, zato što se i ovaj domaći plin obračunava prema ruskoj formuli i prema svemu tome. Kako je država svojevremeno u privatizaciji INA obećala da će INA najprije registrirati jednu tvrtku koja će se baviti plinskim biznisom, pa će i onda država kupiti, to je zanimljivo, prvo su prodali INA-u, a onda će se u INA napraviti jedna tvrtka, pa će ju država kupiti. Nije baš logično, ali to rješava se, jel da je? Kako u međuvremenu Polančec i Sanader odoše, koji su bili zagovornici te priče, kako država nažalost nema para, jel da je? Onda je država rekla, ne, mi nećemo kupiti tu tvrtku, pa vi Mađari prodavajte plin u Hrvatskoj, zarađujte pare. Kad je vlada odustala od kupovine te tvrtke, onda je INA našla zgodan način da ucjenjuje vladu preko Petrokemije. Pa je prije 2 mjeseca rekla da otkazuje dugoročni ugovor za opskrbu plinom u Petrokemiji, da traži 40% veće cijene i ako mi to ne platimo, zatvorit ćemo vam plin. Super, nama zatvore plin, mi za 15 dana, nas 2500 može ići kući. Tako da je ove godine stožer se nažalost i na sreću morao ponovo aktivirati. Ponovo smo ponovili istu priču, vrlo precizno vođenu i u ovom trenutku ja moram reći da sam zadovoljen jer smo ponovo ostvarili svoj cilj. Ovaj puta je naša meta bio Šuker, ne zato što je to Šuker, nego zato što je to potpredsjednik vlade zadužen za gospodarstvo, pa bez obzira na njegovih 2 metra i 140 kila uspjeli smo i njega slomiti. Tako da u ovom trenutku Petrokemija ima plin, Petrokemija radi punim kapacitetom, a o elementima nekakvog novog ugovora će se razgovarati, ali ne može biti onako kako su to Mađari htjeli i to je ono što je najvažnije.